Iz vaše stranke su bile primjedbe u gospođi Puljak da se vi morate naviknuti da niste više aktivista nego gradski namještenik i da morate promijeniti svoje metode. Jeste li svjesni toga, jeste li svjesni vi da to nije samo pitanje vas osobno, nego i percepcije Splita kad se daju takve izjave? Prije svega moram napomenuti da ja nisam član niti jedne stranke. Ja sam ovim putem ispričavam i gradonačelniku Antoniju, svim vijećnicima gradskog vijeća, kao i svim članovima njegove stranke, što neka moje loše odluke u životu, neki moje loše potezi se vežu uz njih. Apsolutno sam svjestan da ja više nisam aktivist, da ja nisam običan građanin koji neke obrasce ponašanja može koristiti jer su prihvatljivi u narodu. Ja sam sada zamjenik gradonačelnika grada Splita. Toga sam potpuno svjestan i takva stvar se neće ponoviti i neće biti na sramotu našeg grada. Što želite promijeniti? Rekli ste da ćete se promijeniti, u čemu se trebate promijeniti po vama i što kažete na ove tvrdnje i oporbe i dijela građana da je taj vaš prestup bio dovoljan da odete sa te pozicije koje obnašate? Prije svega mislim da moram promijeniti način na kojem komuniciram prije svega s vašim novinarima. Ja sam ostao u jednom starom modu kada sam bio građanin aktivist gdje sam ja s vama imao jedan vid neformalne komunikacije. Moja trenutna funkcija to više ne dozvoljava. To se promijenilo sad momentalno, a i nekakav način na koji javnost komuniciran i puno veći političari od mene, potpuno je normalno da rade političke radionice po pitanju i PR-a i komunikacije pred kamerom, komunikacije mimo kamere, tako da ne vidim ništa sporno u tome što ću kao i svi drugi političari u ovoj zemlji dodatno raditi na svojim komunikacijskim vještinama.